8.4. Kineski monoteizam. O nebu se govori kao o jednom principu iz kojeg sve drugo proizlazi. Problem u tome je koliko je zapravo monoteistički shvaćeno nebo. Kineske uzrečice o nebu svjedoče o postojanju jednog vrhovnog bića, pravednog. Ovakav način razmišljanja prihvatio i sam Konfučije. Slično govori i Mo Tzu. Lao Tse upotrebljava pojam Tao, nešto iznad nečega, prije svega neiscrpivo. Upravlja sa svim. Ako bismo išli povući paralelu između Konfučijeva neba i našeg poimenja boginje, uviđamo na određene razlike. Za Konfucija nebo je okarakterizirano više jednom fizikalnošću nego božanstvom. Zatim Konfucije nije uspio pojasniti razliku između duha i materije. Nema prihvatljivu nauku o stvaranju. Spekulacije o nebu Konfucija i Lao Tse su bile apstraktne za narod, pa je narod više posezao za slavljem duhova i predaka. Iz svega ovoga možemo kazati da je religija Kineza više jedna sinkretistička religija, sastavljena od raznih elemenata: konfucijanizma, laoceizma, budizma, moncuizma. Prema kineskom poimanju čovjek ima dvije duše, propadljivu i nepropadljivu. Duše preminuli žive u blizini obitelji i imaju ulogu zagovornika i zaštitnika. Preci imaju potrebu za potomstvom koje će ih častiti kad oni preminu. Precima se iskazuju kultni čini na razini obitelji, a predvodi ih najstariji član. Imaju mnogobrojne obrede zaštite od duhova i nesreća. Sklapanje braka je također ispunjeno sa nizom obreda, na primjer mladenci se klanjaju pločicama sa imenima preminulih predaka. Kinezi sami zabiraju svoje sretne dane, mjesta za gradnje kuća. Kineska religioznost je jedna praksa, etika, a manje metafizika. Ona je važna za upoznavanje i povezivanje velikog ritma kozmosa i svakidašnjeg životnog ritma.